Bolje da ste na burek išli. Državni sekretar ministarstva Gospodin Đorđević, direktor SDP-a, Ivana Zrnić. Jesi ti imao već u 6? na koje dolaze komanda sa tog. Ovo je, na primjer, komandna tabla Daljinske upravljene borbene štabe. Za gađanje. On prati cilj, postavi krkučić na cilj, opali laster. HNS uređaj, odometar. Ovdje dođu elementi na koji su već urađeni daljinama. Puška je taša, puška M70, ja što 2 puta. Kamere vidjeli su tamo kako dosta su zadovoljni.